imao je za potrebu komentirati neke moje izjave oko visokog predstavnika i tajminga određenih poteza visokog predstavnika, navodno da sam izvrijeđao visokog predstavnika, pa je zbog toga odustao od nekih svojih najavljenih izmjena zakona u BiH koji su trebali pomoć bosansko-hercegovačkim Hrvatima, pa ih je onda povukao zato što sam ga ja izvrijeđao. Dakle, 10 godina ne radiš ništa i onda konačno od 5 do 12 nađeš izgovor za taj rad. Da ponovimo gradivo. Dakle, visokog predstavnika sam osobno ja, samo ja i prvo ja, pozvao na samitu u NATO 36. ove godine da se konačno, ako Boga zna, posluži tim svojim posebnim ovlastima i nametne izborni zakon i izmjene Ustava Federacije. Ja. I to tamo gdje o tome možda nije trebalo govoriti, ali su bili svi važni i svi su čuli. Prije toga sam govorio svašta. Dva tjedna nakon samita u NATO-u, visoki predstavnik je zaista izašao, ali u javnost, sa nekim prijedlogom koji sam ocijenio prekasnim, ali dobrodošlim takav kakav jest, i više nisam ne komentirao visokog predstavnika. Par tisuća Bošnjaka unitarista je izašao na ulicu Sarajeva u čaršiju, visoki predstavnik je umro od straha, pobjegao u Njemačku i više nikada nije izašao vlastni prijedlog. To je moj posao. Plenković je otišao u New York prije par dana i tamo, na najvažnije mjesto na svijetu, u trenutku svog govora pred općom skupštinom, osobno se obraćajući trećem tajniku Gvineje Bisao i otpravniku poslova Nepala, koji su u tom trenutku bili u dvorani i njihove žene, rekao da bi se visoki predstavnik trebao poslužiti svojim posebnim ovlastima. Vrati se u Zagreb i kaže da sam ja izvrijeđao visokog predstavnika i da je zbog toga čovjek odustao od izvanrednih izmjena zakona i ustava koji su mogli pomoći hrvatskoj stvari u Bosni i Hercegovini. Dakle, to je što? To je neistina. Ali eto tako, da ne bi ostalo zadnje pa neistinito, imam dužno samo ukazati na gole činjenice i na kronologiju događaja i što sam radio i što ću i u buduće raditi. Dakle, nakon 10 godina nerada, izgovor i upiranje prsta druge neće pomoći. Hrvatska je na tom važnom testu pomoći i skrbi za Hrvata u Bosni i Hercegovini. Ako ništa drugo, samo u primjeni osnovnih decenskih kriterija kao država pala. Dakle, to je ruku. Učinio sam sve što sam mogao i tamo gdje nisam trebao, izlagao sebe, to ću i dalje raditi, a Hrvatima neće pomoći jedna Terevenka ili jedan predizborni skup tri dana prije izborne šutnje na kojoj Plenković, nego sustavan rad, a ovi izbori su u Božjim rukama doslovno. Čak i ne, u rukama nekih komisija, čiji izbor niko ne kontrolira, Hrvati su potpuno nezaštićeni, a mi ćemo se po starom dobrom običaju uzajamno optuživati i upirati ćeš prstom u mene kao krivca za nešto što si sam skuhao, za što si sam dogodio. Evo, toliko samo činjenica.